yeah pozdravljeni pa ljudi, ja sam a vi do na Joni YouTube kanalu, ne ste ne familija, bre moja, što kod vas, kako ste, nadam se ljudi da ste mi fini i opušteni, ja sam izuzetno savršen, ustao sam ljudi pre 15 minuta, trenutno je 5 ujutru, kao što vidite u pijamici sam, danas će ljudi biti opušten, čila video, a ja sam po prvi put ljudi, znači ovo morate baciti like, sredio frizuru kad ustajem rano, inače mi je uvek raščupana kosa, a pogledaj sad, znači stavio sam ljudi kilo gjela, gledaj friza, znači moju frizuru, jedan do 10, a danas, dragi moji ljudi, čilano, lagano, u šajić. Ah, kako je dobar čaj od hibiskusa, ujutru, pet, to je strašno. Danas vam ljudi pokazujem specijalne kartice, znači specijalne Icon Tot kartice i specijalne Ultimate kartice koje će nam ljudi doći u novom Timudir eventu. Danas, dragi moji ljudi, jedan lagani, čilani video u piđamici dok vam pokazujem nove potencijale Team Odir ikone i Ultimate Special kartice. Danas ćete bukvalno sve kartice koje mogu da se pojave u novom Team of Eventu videti danas, znači samo danas i samo ekskluzivno na mom kanalu. <laughs> Inače, odmah ljudi da vam kažem, što se tiče novog Team of eventa, on bi trebao ljudi da dođe u februaru, znači trebao bi, nadam se, posle ovog nacionalnog hero eventa da dođe. Nisam 100% siguran, ali bi stvarno voleo da dođe i daj možda da dođe 2. 3. februara i također sutra ćete ekskluzivno vidjeti kako bi mogao da izgleda novi tim od -event, tako da ostavite like i danas i sutra, znači sutra je jedan ludi video, znači na, znate, znate kako bi mogao da izgleda dobro, znači to vi u životu niste vidjeli, a danas ćete vidjeti sve specijalne kartice, počevši od Maldinija, ikona štoper, kralj futbala, realno ko bi voleo 110 Maldinija na štopera, pa ja bi voleo, pa i vi bi voleli sigurno, Glej, koja je kartica, savršena kartica savršena, brate, idemo dalje, ne mogu išći da ga gledam koliko je savršen. Tu je naravno i Paul s legenda Manchester Uniteda i Konetina i po na pojeti CM-a, je <laughs> ja meni realno, ja igram 4-3-3, tako da meni bi došao jedan ovako brutalan CM koji zna da razvala iz 30 metara, ima kvalitetan slobodnjak, zna da uzme loptu, realno... <laughs> Iskreno, ja mislim da će Maldini, znači od ono, od 99, 100% bi mogao da se pojavi u kao timu Dirikona. Za Skulsa nisam siguran, znači on ne znam, znači, ali voleo bi da se pojavi, iskreno. Bađo, brate, zamisli da imaš kem mali, brzi bađo, zamisli, ne daj Bože, uvedu neki besplatni pek. Mislim, FIFA to nikad neću raditi, ali neki besplatni tim od Diri pek ti daju onako i njega dobiješ 110 bađa, jer bi bio zadovoljan, pa bio bi presrećan čoveče, gledaj koja kartica. Ovo ovaj je previše strašno, ovaj bađo ubija, ubija, iskreno. Ja se izvinjao, ja se izvinjao, kako ja podrigujem ko stoka, vrati, ali nije očaja, znači, doručko sam jako, ne sad da vam kažem šta sam doručko, bađo, savršen, znači, bađo, kidalica, idemo dalje. Mislim, volio bi onda Garinča, brate, Garinča, zamisli, pojavi se right winger 110 Garinča u Fifi, mobile kao nova neka luda ikona, da li bi vi to volili, pišite obavezno u komentarima, znate da je Fifa u Fifa World Cup u eventu uvodila neke lude ikone nove, tako da moguće da, da Fifa slučajno gleda ovaj video i zbog mene ubaci Garinču, zamisli 110 Garinča, odmah mi meni onog mog tot mesija, znači samo mi s Garinčom, Garinča je jedan od najjačih igrača, tako da mnogo mi se sviđa ovaj Garinča, pazio! pazi ovu ikonetinu. Ovo kralja monstruma Van Bastena. Brate, strajker, znači jedan od najčih strajkera u istoriji futbala. Ovaj čovjek, brate, toliko toga uradio. Realno, znači ja mislim da ja ne bi s njim mogao gol da promašim. Ja ima i visinu i sve, znači kartica, ubijstvo. Zamisli, 110 tit, Ma ja bi njega obožavao. Iskreno, pišite u komentarima da li bi njega volio da vidite. <laughs> ja bi obožavao njega. A Krojf, Krojf ljudi moguće da dobije. Znači, Krojf i za njega sam, znači, ono, hiljadu posto sigurno da će dobiti neku svoju tot icon ludu karticu. Ali ova verzija njegove kartice, ja mislim da je stvarno savršeno. Znači, čovjek koji je dominirao svjetskim futbolom, igrao Ajax u Barceloni, zaslužen za Lama Siju i tako dalje, nije ni bitno. Ali Krojf, iskreno, samo da nije CF, da je, na primjer, striker Krojf. Milina, Milina ga vide tu napadu, majke mi, on još drogba u napadu, pa to bi bilo bombona, iskreno. Jedan od meni najdražih <laughs> sjemova u istoriji futbala. Znači, on, Ćavi i, i Njesta su za mene, ono, <kuh> vrh futbala. Pirlo, brate, takve slobodnjake lik imao i stvarno da dođe, znači, njegov timu dir, ikon kartica, to je bilo iskreno savršeno i ovo je sigurno moguće, zato što ga već imao ovaj i Fifi, ne, nije ne, imao neki veliki upgrade, tako da mislim da će imati ludi upgrade u timu Dir Icon eventu, vi pišite u komentarima koga bi ovih kartica volili da vidite. Tu je i Nedvel, vidi ga Nedvel, za Nedvela sam 1000% siguran, znači 100% dolazi njegova, 110 možda i luđa kartica, nikad se ne zna. Realno pišite ljudi u komentarima, znači oni koji igraju, pišite u fo koju formaciju igrate, znači oni koji igraju na primjer sa left midom, right midom, njima sigurno treba oka jedna ikona Nedvel, znači 100%, znači garantujem jedan od najvećih svih vremena, napustio nas je prošle godine, ali legende ljudi nikad ne umeru, jedan jedini pelika njegova 110 kartica. Ovo je ljudi čak i moguće da dođe, ovo ljudi da dođe. Pa ja bi, brate, prodao ceo tim samo njega da kupim, znači jao života bi moga. Samo bi njega imaju i sve silvere i bio bi srećan. Brate, gulit. Mora, gulit mora dobije svoju karticu i to je to, 110 gulit, imao je ove godine dosta kartica, ali misli da će dobiti u tim Vanjuvera Icon eventu još šluđu karticu. Znači niste ljudi svesni, to sve pripremam FIFA, ali ovo zaista izgleda previše bolesno. 112, mada fucking Lothar Mateus na defanzivno. Ja igram 4-3-3 sa defanzivnim veznim i defanzivni vezmi je jako važan igrač ne znam ko igra, ili vi igrate za defazini vezni, pišite u komentarima, ali meni je ovakav jedan defazini vezni da dođe, pa ja bi ljudi vrištao, znači, ču, ču, čulo, čulo bi me pola Ovo je strašno, ovo je bomba, bomba, ali idemo dalje, niste svesti šta nas još već čeka, paj sad, pazi ovo, pazi, da na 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 na, 112 mada fucking potencijalni enRI. Prime Icon Enri vidi ovu bolest, vidi ovu, zamisli njega da imaš u napo, zamisli onda dobi ovakvu karticu, možda će čak i dobiti, nikad se ne zna. Jedva čekam ovaj, to ti, pišite u komentarima da li ga vi jedva čekate, brate, znači ovo bit će ludo, majke mi, znači... I po meni, ono, ikona da, ono, posljednja ikona da obeležiš sve, sigurno Jašin koji nije dobio neke upgrade lude verzije tako da jašen sigurno zaslužuje neki onaj lud upgrade da dobe neku 112 bolestnu karticu da njega vidimo, to je bilo savršeno. A sad ljudi prelazimo na Team of the Year Ultimate Lude bolesne kartice, special bolesne kartice. E, sad ćete moja familija da vidite special ultimate tot kartice, kako vam se sviđa dizajn, pišite u komentarima. Tu je brutalni Eder Militao, ovo iskreno na brzinu da prođemo, znači ovo su najboljih 11 koje smo mi birali, tako da samo su njihove ultimate verzije, 108 Eder Militao, možda će čak i biti jača kartica, nikad se ne zna, 108 sam strašna kartica, brutalan izgled, pišite u komentarima kako vam se sviđa znači ovo su njihove ono special, lude, ultimate kartice, ovo bukvalno ćemo za ovo igrati ceo event, za ove brutalne ceo event ćemo igrati sigurno, garantujem vam je. Tu je Hernandez, 109 brutalnih Hernandez, šta da kažem, peisačan max, gori kartica, bombonica, iskreno, realno, pišite u komentarima, idemo dalje, tu je jedan od meni najdražih štopera u istoriji futbala, moj, moj čovjek iz Libu, Liverpoola, Virgil van Dijk, znači čovjek je stena, idemo dalje. <laughs> Na brzinu, kako i brzo prolazim. Aj sad ću da usporim, znači ono kao, usporim. Tu je ljudi Kevin motherfucking De Bruyne, IQ 300, strašna 110 kartica, Kem, znači ova kartica, znači ja bi je koristio, znači zbog ovoga bi promijenio formaciju, igro bi s sto 100%, iako ne volim da s Kemom, ali zbog 110 dir De Bruyne-a ubio bi ali ovo je strašna kartica. Pišite u komentarima, da li vam je ova kartica strašna, realno, brutalna, ultimate, luda kartica, pa i sad dalje. Ultimate, bolesni, 110, mada fucking modrinjo, pa ko njega ne bi volio u ekipi, pa ko njega ne bi volio da ima u svom timu, Al ko? Pa svi bi volili da ga imamo u timu. Savršena kartica. Savr realno, bila bi savršena kartica. Hakimi, savršeno. Hakimi, savršeno, savršeni Hakimi. Mislim da je bilo ovo zaista jako, jako dobro, brutalno. Sviđa mi se ovako kartica, tako da pišite obavezno ljudi u komentarima kako vam se vada sviđa ovaj ultimate ludi Hakimi. I ovako ima svoju 108 bolesnu karticu, a 110 bolesnu karticu, brate, to će biti strašno. Tu ljudi 110 benzemica... Šta da kažem u Benzemi, brate, realno i je sezonu, rastorio, zaslužio da uđe u tim godine, imat će svoju neku ludu Ultimate Special Tot karticu, su verovatno možda i jači rating, ali brutalno izgleda, realno. Sviđa mi se, sviđa, kako se vama sviđa, pišite u komentarima. Mbappé, mašina za golove, zaslužio da bude jedan od ono, nominovanih, što se kaže, i da bude u timu godine, strašna kartica, strašna će ovo kartica biti. znači e, bi sve bi prodao i bubreg i celo telo i levu desnu šaku, nogu, ruku za njega jedan kroz jedan. I naravno za kraj nije za nije ima još. Tibo Courtois. Okej, okay. okej. Okay. I za kraj, jedan jedini ultimate special god, 111 mesi, zamisli ovu njegovu karticu da imaš u ekipi, po pa meni bi ekipa gorela, imam onu njegovu s tot karticu, ali brate, ja hoću ti u dir 111 karticu, znači to je bilo strašno, kako dobra kartica izgleda, ta zlatna boja, ma predivno brate, znači čovjek je u svojoj svjetskom prvenstvu i šta da kažem, jedan najbolji god, znači nema dalje brate mili, oni roki su za mene, <laughs> E, prvi, znači oni roki, pa jedno 15 mjesta, pa idu svi dalje. E tako, e. To je to za ovaj video, hvala što ste gledali. Nadam se da vam se svidio. Sutra ide jedan strašan specijalan video, znači niste svesni šta am, ja se pripremam čovječe. Kako se ja trudim bre za vas. A vi nećete like da ostavite, ostavite like bre, sunce vam